Svjetski dan voda obilježava se svake godine 22. ožujka. Riječ je o godišnjem obilježavanju Ujedinjenih naroda koje je započelo 1993. godine, kada je odlučeno da će se svake godine na ovaj datum diljem svijeta obilježavati Dan voda i podsjećati na važnost vode te podizanje svijesti o preko 2 milijarde ljudi koji nemaju pristup sigurnoj vodi. Kakvu vodu mi pijemo, kakve je kvalitete i kako se kontrolira, provjerili smo u Vodovodu Dubrovnik. Kvaliteta vode na sustavu Vodovoda Dubrovnik je izvrsne kvalitete. Svi parametri vode pokazuju da je voda u potpunosti sukladna prema Zakonu o vodi za ljudsku potrošnju. Vodovod Dubrovnik kao javni isporučitelj vodne usluge obuhvaća jedno šire područje od plata, znači od izvorišta Duboke Ljute pa sve do Žuljane. Dakle, raspolažemo sa ukupno 9 izvorišta gdje zahvaćamo vodu i možemo za sigurnošću reći da je voda na svim izvorištima unutar dozvoljenih vrijednosti. Isto tako, naši djelatnici odjela kontrole kvalitete i sanitarnog nadzora svakodnevno provode uzorkovanje vode na samim izvorištima kao i na vodovodnoj mreži. Isto tako, želio bih napomenuti da su naši glavni objekti kao što su crpne stanice i vodospreme povezane na sustav daljinskog nadzora i upravljanja gdje u svakom trenutku zapravo vršimo kontrolu od 0 do 24 sata. U svakom trenutku možemo vidjeti one prve pokazatelje koji nam govore koliki je slobodni klor u mreži i kolika je mutnoća. I eventualno za bilo kakvo odstupanje od predviđenih vrijednosti naši djelatnici odmah reagiraju i pokušaju eventualno problem koji u tom trenutku otkloniti. Evo, rekli ste imamo tu na našem području 9 izvorišta vode. Koje su razlike među njima, je li to sve ista voda? Pa zapravo jako je slična voda. Imamo možda problem koji smo otklonili na izvorištu Žuljana gdje je voda imala povećani salinitet i mi smo to uspješno riješili ugradnjom desalinizatora, dakle uređaja kojim smo i takvu vodu učinili 100% zdravstveno ispravnu. I evo, kao što znate, na izvorištu Ombla je dugogodišnji bio problem sa jako učestalim zamućenjem vode i izgradnjom uređaja za pročišćavanje pitke vode. Evo, svjedoci smo da se taj problem uspješno riješio i evo, možemo se pohvaliti da imamo čistu vodu i pitku. Znači, pročišćivač je služi srci, odradio je zašto je... On je ispunio one projektom predviđene parametre. I to je, radi se o jednom jako kompleksnom uređaju gdje je potrebno... U biti imamo zaposlene tamo ljude koji rade i održavaju taj uređaj. I jednostavno možemo stvarno reći da je Dubrovnik to u biti zaslužio. Htio bih reći da se uglavnom godišnje jedno 900 uzoraka preda na Zavod za javno zdravstvo, da mi uzorkujemo zapravo i više od onoga što je to predviđeno zakonom i pravilnikom. I isto tako, htio bih se pohvaliti da se unutar uređaja za pročišćavanje pitke vode oformio jedan laboratorij koji za sada služi za naše nekakve interne provjere, ali u budućnosti, ukoliko to bude bilo potrebno, on se može eventualno akreditirati i da sami vršimo zapravo uzorkovanja i da imamo nalaz koji je služben. Isto tako, Zavod za javno zdravstvo redovito provodi kontrolu kvalitete vode neovisno onaj o našem uzorkovanju i on je zapravo jedno naše kontrolno tijelo.